Međutim, što god da te ometa kod učenja, moraš to odmaknuti. Stoga reci, a to je škola. Ma odmakni svoje četvrti. Vidi ga što je vjetko crnu vodu i podvalje. Vidi turista. O, vidi ovo. Što će biti od turizma, to je pitanje od milijun dolara. Ne ovisimo o sebi, nego i o svim drugim državama odakle dolaze naši gosti. Probat ćemo nešto ozbiljnije napraviti u Srbiji. Mi ćemo pripremiti sva pravila o tome kako